Ajmo odmah, quick fix, to je danas jako aktuelno, ta neka brza rješenja, kako izaći iz te tuge, kako pobjeći. Ali to je bježanje, nije procesuiranje. I ta drugarica tebi ne daje prostor za tvog učitelja. Ne daje ti prostor da ti još bolje kroz svog učitelja tugu upoznaš sebe. A zašto ona to tebi ne daje? Ne zna kako da ti, što kažu Ameri, hold space. Ne zna kako da ti dopusti taj prostor. Da se tvoja tuga izrazi, da je ti proživiš. Zašto? Pa zato što ona to ne zna nikako da dopusti sebi. Ona je naravno pod utjecajem kulture iste u kojoj živiš i ti i ona i ja. Isto tako naučila da sebi zabrani tugu, da bježi od tuge, da je gura u stranu, da je potiskuje. Kad ona to radi sebi, nesvjesno, tebi iz najboljih namjera pokušava da pomogne na taj način što misli, što prije ona riješi tu tvoju situaciju, što prije te ona izbavi iz te tvoje tuge, ona je bolji prijatelj i njoj će biti lakše.